2 rajčice oguliti i nasjeckati. Žlica maslinovog ulja. Prstohvat sušenog bosiljka. Papar. Spremiti u hladnjak do upotrebe. 275 grama glatkog brašna. 5 grama soli. Suhi Digo kvasac. Iz standardnog paketića uzeti samo 2 grama, ne više od toga. Jedan i pol decilitar mlake vode. Ne smije biti vruća, pripazite. 2 velike žlice maslinovog ulja. Dodati polovicu brašna i miješati par minuta. Opet dodati polovicu preostalog brašna i također miješati nekoliko minuta. Sada dodajte preostalo brašno i uz pomoć kuhače odvojite tijesto od posude, kako bi lakše umjesili tijesto. Tijesto je kao što vidite malo ljepljivo, ali takvo mora i biti, stoga nemojte dodavati više brašna. Oko 450 grama je ukupna težina. Bacite tijesto nekoliko puta u podlogu kako bi potaknuli gluten. Na taj način skraćujete dizanje tijesta. Ostaviti oko 20 do 25 minuta na toplom mjestu. Promijesiti minutu 2, pa ga ostaviti 10 minuta kako bi se tijesto odmorilo i otpustilo, odnosno biti će sa njim lakše raditi. Sir. Do 100 grama pršuta je sasvim dovoljno. Mozzarella. Peći 1 do 2 minute na 500 stupnjeva. Premazati rub s malo maslinovog ulja i posipati sušenim origanom. Umak, 200 grama kiselog vrhnja, 50 grama majoneze, protisnuti češan češnjaka, pola male žličice sušenog kopra, netko kaže mirođije, i malo papra.